Ovakav način obrane i mi se dosta je ponajviše, neću reći jednostavan, ali nekako praktičan. I po meni bi se, mislim da bi bilo dobro ovo uvesti u neku normalnu praksu i ovako bi se stvorila veleučilištu veće mogućnosti da ljudi mogu studirati iz daljih, znači daljih mjesta koji nisu mogu fizički doći na veleučilište. Što se tiče studiranja, jako sam zadovoljan, veleučilište mi pokazalo puno toga što se tiče prakse, što se tiče teorije i svakom ću preporučiti normalno i rekao sam čim se otvori prilika za 4. i 5. godinu upisat ću odmah. Eto, to je prvo to. Što se tiče veleučilišta u Požegi, preporučam znači studiranje na ovom fakultetu. Profesori su odlični, cijeli tim svih ljudi koji rade ovdje je super. S obzirom na trenutnu situaciju i na ovu online obranu koju su omogućili zaposlenici ovog veleučilišta, svake pohvale i evo preporučujem svima. Studiranje na veleučilištu u Požegi je za mene bilo jedno iznimno dobro iskustvo i preporučam ga svakome jer ćete naučiti i o vinu, i o vinogradu, voćarstvu i o svemu. Hvala. Pa evo upravo mogu reći sa velikim zadovoljstvom da sam evo završio specijalistički stručni studij trgovinskog poslovanja u Požegi nakon nešto više od 2 godine evo rada, brojnih položenih ispita, seminara, pristupnih radova. Mogu reći da je zaista veliko bilo iskustvo studirati na veleučilištu u Požegi, što zato što je to moj rodni grad za koji me vežu lijepe i prekrasne uspomene, a naravno posebno što je značajno jedno kvalitetan i studiozan program gdje su brojne kompetencije i znanja koje su danas daleko potrebne u široj društvenoj zajednici pa naravno i poslovnoj zajednici, a također evo mogu se zahvaliti svim profesorima na veleučilištu u Požegi koji su svojim nesebičnim trudom, radom i zalaganjem evo doprinijeli da ne samo ja, već i svi ostali studenti našeg veleučilišta uspješno savladaju programe, da evo budu zadovoljni i siguran sam da će ovo znanje koje sam sada stekao moći primijeniti u svoje svakodnevno poslovanje i mogu reći na kraju još jedanput i pozvati sve studente, buduće studente na veleučilištu u Požegi da dođu u naš grad, da studiraju, da izaberu jedan od vrlo značajnih i zanimljivih studija kojim se nude u jednoj širokoj lepezi retrospektivi, te naravno evo da budu, ja kažem, evo, naši sugrađani i da uspješno okončaju i ovo studiranje.